Devedeset i jedan. Zavisne rečenice sa da jedan. Bissetningo med Vrijeme će sutra možda biti bolje. Vjerot bi i Odakle to znate? Hvor ved du det fra? Nadam se, da će biti bolje. Jeg håber, at det bliver bedre. On dolazi sasvim sigurno. Han kommer helt bestemt. Je li to sigurno? Er det sikkert? Znam da on dolazi. Ja ved, at han kommer. On će sigurno nazvati. Han ringer bestemt. Stvarno. Virkeli. Vjerujem, da će on nazvati. Jeg tror, at han ringer. Vino je sigurno staro. Binen je zagot. Znate li to sigurno? Ved du de nojakti? Predpostavljam, da je staro. Naš šef dobro izgleda. Naš šef se god ud. Smatrate li? Synes du? Smatram da on čak vrlo dobro izgleda. Ja synes endda, at han ser rigtig godt ud. Chef sigurno ima djevojku. Chefen har bestemt en kæreste. Vjerujete li to stvarno? Tror du virkelig? Sasvim je moguće da on ima djevojku. Det er meget muligt, at han har en kæreste.